Crna će završiti svoje obaveze do samita u Velsu, kazao crnogorski premijer Milo Đukanović. Na poplavljenim područjima Srbije danas mir nije. Počeo povratak u Obrenovac. Dvije porodice iz Obrenovca stigle danas u hercegovski hotel Lighthouse. Dobroveče, ovo je Boka danas. U hotel Lighthouse danas su stigle dvije porodice iz Obrenovca. Majke sa maloljetnom djecom došle su samo sa pasošima. Televizija Boka apeluje na sve koji mogu da pomognu Obrenovčanima koji će u Herceg Novom boraviti desetak dana. O stanju u poplavljenim područjima u Srbiji opširnije tokom emisije Boka danas. Brižne majke Dragana Milošević i Slađena Đorđević zabrinute su trenutnom situacijom u Obrenovcu. Traže samo ruku spasa. Ništa ne, jer mi smo spremili jedan ranac i tako nešto za decu, maramice, ono što je najvažnije da ne nosamo mnogo. Međutim, oni kad su došli, to je počela neka uzbuna, počeli su da vrište na ulicu i u toj panici, ništa, znači samo jedino tu torbicu sa pasošima što sam stavila i to što je bilo na meni, tako smo izašli. Šta vam je najneophodnije stvari za vas? Pa donji veš, da se presučemo garderoba, čarape, zapravo pomoć od higijene imamo. Imamo i pastu, i četkicu, šampon, pomadu, maramice, to imamo. E sad jedino to stvari obuće nekad. Nakon desetodnevnog boravka u hotelu Lighthouse, majke sa djecom ne znaju gdje će se vratiti. Idemo u kući, ali ne znam gdje idemo. Hotel Lighthouse uvijek je spreman da pomogne u teškim situacijama. Normalno. znači to je neki naš, to kažem, skromni doprinos ovoj situaciji trenutnoj, znači ono koliko smo mi mogli da, da, da stavimo na raspolaganje, mi smo im to, to i ponudili. Televizija Boka poziva sve humane ljude da pomognu porodicama Đorđević i Milošević koja će boraviti u igalu 10 dana. Na poziv upućen gledaocima TV Boka da pomognu porodicama iz Obrenovca odazvali su se odmah iz Ruskog kulturnog centra Sava Vladislavić. Pomoć koja je prikupljana minulih dana u njihovom centru bit će brižljivo odabrana za djevojčicu od 11 i dva dječaka od 7 i 9 godina. Pomozite i vi. Generalni sekretar NATO alijanse Anders Fogras Musen boravi u zvaničnoj posjeti Podgorici gdje je razgovarao sa najvišim državnim zvaničnicima. Čelnika Sjevernoatlantskog vojnog saveza primili su predsjednik i potpredsjednici vlade Milo Đukanović, Duško Marković i Igor Lukšić, kao i predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić. Anders Fog Rasmussen je, nakon sastanka sa premijerom Đukanovićem, izjavio da je NATO posvećen budućnosti Zapadnog Balkana kao prirodnog dijela evroatlantske porodice. Prema njegovim riječima, Crna Gora prednjači na putu ka NATO alijansi i Evropskoj uniji, ispred ostalih država u regionu. Is an important partner for... Crna Gora je veoma značajan partner za alijansu i vi ste jedan snažan kandidat za članstvo. Vi ste pokazali posvećenost alijanci u praktičnom smislu i igrate pozitivnu ulogu na Zapadnom Balkanu, a istovremeno doprinosite međunarodnoj bezbjednosti. Zadovoljstvo mi je da smo mogli da zajedno konstatujemo da Crna Gora zaista pravi ozbiljne iskorake i da pokazuje kao što sam kazao ne samo političku i deklarativnu opredijeljenost da bude dio NATO-a nego rezultatima učincima potvrđuje da se veoma ozbiljno priprema za tu višu fazu integracije i za potreban nivo odgovornosti koji proističe iz pripadnosti evropskoj i euroatlantskoj zajednici Rasmusen je rekao da NATO cijeni sve napore koje je Crna Gora uložila u ispunjavanje kriterijuma za članstvo i pozdravlja uspješnu implementaciju četvrtog godišnjeg nacionalnog programa u okviru akcijnog plana za članstvo. Rasmussen je ponovio da NATO alijansa na putu Crne Gore ka članstvu prioritetima smatra vladavinu prava i reformu bezbjednostnog sektora. Manifestacija koja je povodom dana nezavisnosti Crne Gore trebalo da se održi na Cetinju odložena je za 24. maj zbog dana žalosti juče u Bosni i Hercegovini i trodnevne žalosti u Srbiji. Crnogorska kulturna mreža je u dogovoru sa predsjednikom opštine Cetinje Aleksandrom Bogdanovićem odlučila da se najavljeni programi odlože do subote. Tim činom iskazana je solidarnost i saosjećanje prema građanima susjednih država koji su u elementarnim nepogodama izgubili svoje najbliže, navedeno je u saopštenju. U Crnogorskoj kulturnoj mreži su istakli da će u narednom periodu preduzeti aktivnosti za pomoć žrtvama katastrofalnih poplava u Srbiji i Bosni i Hercegovini. Proslavu dane nezavisnosti Crne Gore organizovat će na studentskom trgu u Cetinju 21. maja u časova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić danas je u Parizu istakao da je Srbiji do sada pomoglo 18 država u spasavanju života, ali da će sada biti potrebna druga vrsta pomoći za obnovu zemlje. On se založio za održavanje zajedničke međunarodne konferencije za pomoć poslije poplava zemljama regiona. Predsjednik Francuske François Hollande izjavio je poslije razgovora sa Nikolićem da odluka o održavanju međunarodne donatorske konferencije za pomoć Srbiji i BiH može biti donijeta brzo kao ljudi koji odgovorno vodimo državu, koji slušamo dobronamerne savete, zaslužujemo da ovog časa Srbiji pomogne svako ko ima nešto malo više. Jer ja, Srbiji nedostaje mnogo. Ne možemo mi da dopredimo svu štetu donacijama i pomoću. Možda ćemo tri četvrtine morati sami da podnesemo ali u nevolji je sve što čovjek dobije, znak, svaki znak pažnje, svaka znak, svaki znak solidarnosti i pomoći, znak za večnost. U centru Obrenovca voda se značajno povukla. Vojska, žandarmerija i veterinarske ekipe pomažu u sanaciji posljedica poplava, a istovremeno se dostavljaju hrana i voda za piće onima koji su ostali u tom gradu. Vlasnici i zakupci lokala iz pojedinih ulica u gradu danas su se odazvali pozivu Mupa da dođu u grad. A mještani Barića od jutro se vraćaju u svoje kuće i u selu se, kako javlja reporter Tanjuga, život lagano normalizuje. U proteklih nekoliko dana sa područja Obrenovca iznijeto je više od 200 tona uginulih životinja i pokvarenog mesa, koje su uništene u kafilerijama po Srbiji, dok se istovremeno radi i na čišćenju trgovinskih objekata, kuća i lokala od mulja. Domaći i strani novinari danas su obišli četiri ulice u Obrenovcu, iz kojih se voda potpuno povukla, a gdje je doskoro, kako se moglo vidjeti po tragovima na zgradama, prevazilazila i dva metra visine. Na ulicama je osim vojske, policije, žandarmerije i specijalnih ekipa malo ljudi, a svi oni su angažovani na čišćenju objekata i iznošenju stvari. Ulazak u Obrenovac je i dalje zabranjen, tako da se može doći samo do Mislođina, odakle su se i novinari uputili u pratnju žandarmerije u kraći obilaza grada. Epidemiološki timovi osim u Obrenovcu nalaze se i u Ljuboviji, Koceljevi, Čačku i sa kolegama iz Zavoda obavljaju poslove na terenu, posebno u seoskim područjima, gdje su se već povukle vode. Poplave su nanijele velike štete posebno energetskom i poljoprivrednom sektoru i zemlji će biti potrebna međunarodna pomoć u privrednom oporavku. Izjavio je predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić obraćajući se učesticima pripremne konferencije donatora u Beogradu. Vučić je u direktnom uključenju za britanski Sky News Pozvao danas Europu i svijet da pomognu Srbiji da prevaziđe najveću poplavnu katastrofu i dodao da bi se usudio da kaže da će šteta biti oko milijardu eura. Mi ne želimo nikoga da obmanjujemo, nikoga da varamo, naša nesreća je toliko velika da mi se čini da to svako dovoljno dobro vidi i svako dovoljno dobro razume. Srbija ukoliko želi da u godinama koje su pred nama uspije da obezbedi kakav takav oporavak za sebe, kakav takav privredni oporavak, morat će da vas zamoli da nam u tome pomognete. Vučić je kazao da će se šteta procjenjivati na pošten i pravičan način i da su zato dobrodošli evropski timovi u procjeni štete. U ovom trenutku ne možemo u potpunosti da sagledamo ovim štete koja je nastala u ovoj prirodnoj katastrofi ali smo potpuno sigurni da ona prelazi, daleko prelazi prag kriterijuma EU unije za pomoć, a to je 0,64% brutodruštvenog brutodomaćeg proizvoda, a to je nekih 174,5 milijuna eura Zahvališi svima koji su pomogli, Vučić je poručio da će Srbija to znati da cijeni i poštuje, ali da će znati i da vrati ukoliko to bude potrebno. Vijesti iz svijeta. Najmanje osmorica pripadnika ukrajinske policije poginulo, a 18 povrijeđeno tokom sukoba sa proruskim snagama na istoku Ukrajine prethodne noći, objavili su ukrajinski bezbjednosni izvori. U Lugansku proglašeno vanredno stanje. Rusija povlači vojnike i opremu sa ukrajinske granice. Do sukoba je došlo oko 20 km južno od Donjecka, prenio je Reuters. Ukrajinske snage su se sinoć također sukobile sa proruskim snagama u susjednoj Luganskoj oblasti. Tamo je danas proglašeno vanredno stanje i objavljena opšta mobilizacija za muškarce između 18 i 45 godina. U Donjeckoj i Luganskoj oblasti na istoku Ukrajine 11. maja održani su referendumi o statusu, posle kojih su proglašene Donjecka i Luganska narodna republika. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je povučeno 15 transportnih aviona i 20 vozova za prevoz ruskih vojnika i vojne opreme iz tri oblasti na granici sa Ukrajinom. Američka obavještena služba NSA prisluškuje i OEPS u Beču, tvrdi dnevnik prese na osnovu izjave njemačkog eksperta Holgera Štarka. Na spisku naloga za prisluškivanje koje je odobrio predsjednik SAD-a nalazi se i OEPS, ističe njemački ekspert Holger Štark. Prema njegovim riječima, OEPS je spojno politička meta američke obavještajne službe NSA i na listi se navodi kao organizacija za praćenje svega u vezi kontrole i šverca na uružanja I sva saznanja se prosleđuju ministrima inostranih poslova i odbrane. U dokumentima američke obavještajne službe NSA Beču se pride veliki značaj i prema Štarku u njihovoj ambasadi u glavnom gradu Austrije je smještena oprema kojom upravlja centrala iz Sjedinjenih američkih država. Ponovo vijesti iz Boke. Švajcarska kompanija Oraskom zainteresovana je da investira i u druge dijelove Crne Gore kada privede kraju projekte Luštica i Mamula, saopšte je predsjednik samih Saviris. Saviris je najavio gradnju prvog hotela u kompleksu Luštica Bay. Kompanija Luštica Development preko koje se projekat realizuje do sada je prodala 150 stanova. Ukupna vrijednost oraskom ovog projekta procijenjena je na više od milijardu eura, a podrazumijeva izgradnju vrhunskog turističkog naselja sa golf terenom. Prema riječima sa uloženo je 50 miliona eura, ali se sada brže ulaže. Predsjednik Oraskoma zadovoljen je saradnjom sa Tivatskom lokalnom upravom, ali je kazao i da bi bilo dobro da svoj dio obaveza izvršavaju brže. Oraskom Development jedini je dostavio formalno ispravnu ponudu na tenderu za zakup postala lastavica sa tvrđavom Mamola i pregovaraju sa vladom o dugoročnom zakupu. Istovremeno predstavnici kompanije vode intenzivan dijalog sa grupom građana koja kritikuje projekat. Oraskom kao vlasnik dva turoperatora iz Njemačke ima plan da pritisak za Crnu Goru počne da vrši od 2016. godine. Stanovnici dijela Herceg Novog od ponoći nemaju vodu jer je zbog radova na kolektoru morala biti obustavljena isporuka iz rezervoara na Savini. Iz Beogradske firme Milenium koja je angažovana na izgradnji kolektora tvrde da zbog obstrukcije Hercegnovskog vodovoda nisu mogli na vrijeme i po potrošače bezbolno da završe radove kod kružnog toka u Meljinama. Novljani su odavno izgubili strpljenje u očekivanju da radovi na izgradnji kanalizacione i vodovodne mreže u opštini budu završeni. Oštre kritike čuju se na račun izvođača radova, a oni se, kao danas, žale na nekooperativnost općinskog vodovoda. Da bi radnici milenijima mogli da rade na postavljenoj cijevi kod kružnog toka u Meljinama, prije toga radnici vodovoda morali su prespojiti dijelove starog cijevovoda kako bi potrošači nesmetano dobijali vodu. Mi na njoj toj cevi ne smemo da To je njoj država vodovod i mi ne smemo da na njoj intervenišemo. Vodovod je prekjuče bio obavešten da, da, da treba da se interveniše na toj cevi, međutim niko se jučer nije pojavio i smo izgubili ceo dan zbog toga. Znači, mi, mi da smo samovoljno na toj instalaciji intervenisali, to bi bio prekršaj s naše strane. Vodosne Savine i centra grada normalizovana je u poslipodnjevnim satima. Turiste koji su masovnije počeli da dolaze na Hecegnovsku rivijeru dočekuju raskopane ulice i mašine koje bruje na samo desetak metara od ugostiteljskih objekata i kupališta. Gradilišta će biti otvorena sve do 1. jula. Turistički radnici su ogorčeni. Istina je da glavna turistička sezona na Hercegovskoj rivijeri traje sve kraće. Teško je zaočekivati da će uz građevinske radove biti uslova da se ona produži shodno važećoj odluci o zabrani izvođenja građevinskih radova u ljetnom periodu od jedansedam do trideset je zabrana dato je da se zabranjuje izvođenje radova svih da kažem vrsta izvođenja radova rekonstrukcija adaptacija i tako dalje a ovaj, prvenstveno se misli na one radove koji proizvode određenu buku prašinu i tako dalje Preovlađuje ocjena da je odluka u interesu građevinskog lobija, a na uštrb turističke privrede. Za radnike u turizmu bilo bi idealno kada bi radili predstavljati prvog juna. Gosti se žale i mislim da, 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 mislim da bi to bilo neko nek krajnji rok svih radova koji se izvode. Ja razumijem i potrebe tih ljudi, ali ipak se radi o ugostiteljstvu turizmu. Građevinski radovi su trebali davno da prestanu S obzirom da polako se grad puni, pet dana još i dosta. A da li se ljudi žale? Na... Žale, svaki dan, to je stvarno katastrofa. Nezadovoljni, ne mogu da prošetaju. Pošto nije u maju, trebalo bi sad 1. juna na svaki način, ali ja ne vidim Ne vidim kako će prekinuti kad je sve raskopano. Evo, ova godina nema ni gosti, ja ne znam šta da radim. Poređenje radi, odluka o zabrani gradnje u Budi stupila na snagu 15. maja i trajaće do 1. oktobra cilj je umanjiti broj primjedbi turista na izvođenje građevinskih radova prema sadašnjoj situaciji bez obzira na žalbe kupanje uz buku građevinskih mašina bit će jedina opcija turistima koji odluče da u junu dođu u Novi uz dan nezavisnosti koji se i danas slavi vijest da je Branki Bogavac u ambasadi Crne Gore u Parizu nedavno uručena prestižna francuska nagrada orden viteza umjetnosti i književnosti Svečanosti povodom uručenja značajnog odlikovanja Branki Bogavac, koja je prijatelj Herceg-Novog, prisustvovao je naš poznati pisac Mira Šmartinović. Nagrada Vitez umjetnosti i književnosti, jedna je od četiri najprestižnija francuska priznanja. E, nagradu je predao jedan od prethodnih dobitnika, a to je i propozicija. Primo predaje te nagrade, veliki svjetski poznati slikar, Vladimir Veričković. Da posjetim tu nagradu sa ju prostora, dobio je Predrag Matvejević iz Zagreba, dobio je i Danilo Kiš. Dakle, ovaj, malo je, na malo adresa je ta nagrada otišla kada su u pitanju naši prostori. To je veliko priznanje svima nama, našoj zemlji, a i šire zemljama u regionu, upravo zato što je u pitanju značajno priznanje i što je to priznanje malo ljudi dobilo sa naših prostora. Priznanje dodjeljeno poznatoj publicistkinji je ujedno i priznanje za Crnu Goru i njene stvaraoce. A kako je ova vijest prihvaćena u Francuskoj? Pa samim tim što je žiri, stručni i kompetentni ovaj jednoglasno to priznanje dodijelio i na samoj svečanosti bila je prisutna zamjenica ministra kulture Francuske, objavila je to i tamošnja štampa i mediji i zaista su dali veliki značaj ovom priznanju, odnosno laureatu ovog priznanja. Poseban utisak na pisca u Parizu ostavila je najstarija kafana u svijetu Prokope u ulici Stara komedija. Važnije od njenog trajanja su ljudi koji su tu sjedali čitava plejada francuskih umova i filozofa. Ta kafana je kao jedno živo biće i nju sam ovako posebno doživio. Znači, duh kompletne francuske 18. i 19. vijeka bio je skoncentrisan tu. Tu je Danton, Saint-Gist, Marat, Jakobinci, poznati revolucionari, vodili razgovore kako da promijene Francusku i kako da promijene svijet. Martinović će 10. juna imati autorsko večer u Dubrovniku, koje će iskoristiti da promoviše knjigu sa šaptavanje sa memorijom. Slijede sportske aktualnosti. Širom svijeta za vikend su na programu prijateljske utakmice futbolskih reprezentacija. Crna Gora će u narednih nekoliko dana igrati sa Slovačkom i Iranom. Srbija ide na turneju po Sjevernoj i Južnoj Americi, dok će A tim Bosne i Hercegovine odigrati humanitarni meč sa mladom reprezentacijom te zemlje za pomoć žrtvama poplava. Crna Gora s u Bratislavi od 20 časova i 20 minuta igra protiv Slovačke. Ipak sve misli reprezentativaca usmjerene su ka žrtvama poplava u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Futbalski savjet Crne Gore je da uputi pomoć ugroženim područjima u iznosu od 40.000 eura. Futbalski klub Grbalj uputio je poziv rukovodstvu Crvene zvezde da odigraju meč u humanitarne svrhe, čiji bi prihod bio uplaćen kao pomoć stradalim od poplava. Sav prihod od subotnjeg meča 32. kola prvenstva Crne Gore sa Petrovcem bit će uplaćen ugroženim područjima u Srbiji. I reprezentativci Srbije, koje će od ponedeljka biti na turneji po Americi, angažuju se da pomognu po stradalima. Aleksandar Kolarov dao je svoj potpisan dres na ukciju, a sav novac koji bude na taj način prikupljen bit će uplaćen u fondove za pomoć. Pomoći se priključio njegov klubski kolega Vincent Kompani. Ja sam pričao sa normalno sa kapitenom svog kluba kompanija koji je, koji je dečko ovaj, zvao i, i uplatio je već, ja mislim, ili će uplatiti nek koliko, koliko on bude, bude mogao. Ja nisam hteo da opterećujem ljude nekim stvarima, koliko ko bude mogao sigurno će dati, ali za, za njega sigurno znam da, da će pomoći. Prva utakmica koju Bosna i Hercegovina igra u sklopu priprema za svjetsko prvenstvo imaće humanitarnu pozadinu. Prihod sa meča protiv mlade reprezentacije Bosne u Gradačcu bit će upućen na račune za pomoć po stradalima. Vaterpolista Radovan Latinović i naredne sezone branit će boje Jadrana. Bek Novljana obnovio je ugovor na još godinu dana. 23-godišnji povremeni reprezentativac Crne Gore već četiri godine igra za prvi tim Jadrana, sa kojim je osvojio šest trofeja, tri kupa Crne Gore, dva prvenstva i jednu Jadransku ligu. Latinović sa reprezentacijom ima bronzonu medalju sa prošlogodišnje svjetske lige. Bila je ovo Boka danas. Hvala na pažnji poštovani gledalci i ostanite uz program televizije Boka.